Imamo predsjednik Vlade, članovi stožera i naši znanstvenici koji su evo već drugu godinu sa nama razmotrili otprilike ona pitanja koja su danas vrlo aktualna, ne samo u Hrvatskoj, već i u svijetu, vezano za stanje sa koronavirusom, sa širenjem nove varijante koja se širi, kao što znamo, počela od Južne Afrike, pa onda kroz niz afričkih zemalja, došla je u Europu, prije svega u sjeverne dijelove i sad zapadne Europe, u posljednjih dana se širi i Mediteranom. Vidjeli ste naše današnje brojke, a ipak treba naglasiti da je nešto veća stopa zaraze ovih dana u Dalmaciji, to će se vidjeti po ovim izvodima i stanju zaraze po županijama. Ono što smo čuli od naših znanstvenika, to je da je ovaj val omikrona nešto različit u odnosu na ranije valove, da je veliki broj ljudi se zaražava u ovom trenutku, još uvijek nedostaje nekih čvrstih znanstvenih pokazatelja kad govorimo o težini bolesti, iako studije koje su do sad napravljene govore da je ipak stanje, pogotovo u Južnoj Africi, ali dijelom i u ovim nekim europskim zemljama, da je bolest nešto blaža. Međutim, ovdje smo u stanju, u situaciji da govorimo o velikim brojkama, tako da otprilike ukoliko imate 50% blaže simptome ili blažu kliničku sliku, a 4 puta više zaraženih, to opet može značiti da 2 puta više ljudi bude hospitalizirano, a to je nešto o čemu moramo voditi računa, a govorimo o opterećenosti zdravstvenog sustava. Zbog toga u nizu današnjih sastanaka, upravo nakon ove presice, počinje i sastanak sa ravnateljima svih hrvatskih bolnica. Dakle, mi, Hrvatska trenutno što se tiče sekvenciranja ima ograničene kapacitete. Sam Hrvatski zavod za javno zdravstvo ima aparat koji smo inače prije koristili za tuberkulozu i koji može 4 uzorka u 3 dana sekvencirati. Ima Ruđer Bošković nešto više kapaciteta, oni više manje to koriste u znanstvene svrhe, iako rade i sekvenciranje. Ima infektivna klinika također ograničene kapacitete, ali kao što znate, mi koristimo mogućnost koju nam je dala Europska komisija, a to je da nam ECDC testira naše uzorke. I zadnje što imamo rezultate je 4.12. smo poslali nešto više od 300 uzoraka, među kojima nije bio niti jedan omikron. Danas popodne očekujemo rezultate također nešto više od 300 uzoraka koji su poslani 14.12. a jučer 27.12. smo poslali 1200 uzoraka na sekvenciranje u ECDC i to su te brojke. Dakle, ono od 4.12. iako je to već bilo 2 tjedna nakon što je otkriven omikron, nismo imali niti jedan omikron, iako smo mi u Hrvatskoj otkrili nekoliko omikrona već u to vrijeme. A rezultate od ovih 14.12. ćemo znati danas i naravno da ćemo ih odmah javno objaviti. Hvala vam, a to je spekulacija. To je to u ovom trenutku, ali to ni Capak ne zna. Dakle, mogu vam reći, dakle, da mi očekujemo porast omikrona negdje u 2. tjednu siječnja. I kad će biti točno vrhunac, to je jako teško za predvidjeti koje će brojke biti, ali mislimo da bi do kraja siječnja, negdje početkom veljače, taj broj bio maksimum. A do tada cijepljenje, booster, pogotovo maske u zatvorenom, prozračivanje koliko god je moguće, izbjegavati velika okupljanja. Hvala vam lijepo. Također, naša iskustva sa omikronom, sa našim znanstvenicima u svijetu, i da smo dobili od njih pohvale na tome što smo ipak uspjeli zaustaviti taj brzi dolazak omikrona
u Hrvatsku. Podsjetit ću vas da smo mi bili prva zemlja Europske unije koja je uvela zabranu dolazaka putnika iz Južne Afrike i ostalih 7 zemalja toga područja nakon što je otkriven omikron u Južnoafričkoj republici. Uveli smo odmah karantenu za naše građane koji se vraćaju i obavezno testiranje, naravno, za one koji se vraćaju iz tih zemalja. Imali smo odličnu suradnju sa graničnom policijom koja nam je sa aerodroma dojavljivala podatke o osobama koje se vraćaju iz tih krajeva u Hrvatsku. I mi smo ih stavljali u karantenu i oko toga nije bilo puno problema. Dakle, sa ovih nekoliko malih žarišta koje smo imali, u Hrvatskoj nije bilo dodatnog širenja omikrona. Danas smo, vjerojatno ste vidjeli da smo danas promijenili naše preporuke. U skladu sa novim spoznajama popustili smo malo mjere, dakle stavili smo da osobe koje su cijepljene sa 3 doze, odnosno koje su boosterirane, koje su primile treću dozu, ne trebaju ići u karantenu ukoliko su bile u kontaktu sa osobama koje su dokazano oboljele od omikrona, a spremni smo i za daljnje promjene preporuka. Danas je CDC objavio svoje nove preporuke, mi pratimo situaciju i svakako ćemo vrlo skoro promijeniti te naše preporuke u skladu sa najnovijim spoznajama. Što se tiče broja omikrona, u Hrvatskoj objavljeno je već da dakle imamo 8 sekvenciranih slučajeva i imamo još 8 visoko suspektnih za koji su 99,9% omikron i danas imamo još nekoliko novih slučajeva. Zbog prisustva na ovom sastanku nisam mogao točno provjeriti, ali tu se radi o 3 ili 4 novih slučajeva koji su djelomično, dakle, nisu sekvencirani, nego su visoko suspektni zbog screening testa na omikron. Jesu li neki znanstvenici to zatražili, jesu li raspravljali o onoj odluci da se radi na Novu godinu 2 sata posle ponoći ili o bilo kojem drugom podržavanju? Mi smo to spomenuli da je odluka donesena i mislim da nećemo to mijenjati. Dakle, ono kao što je i najavljeno i zapravo već prvi dio te odluke je konzumiran s obzirom na Badnjak, dakle, ostaje nam i produženje radnog vremena za ugostiteljstvo i na samu Novu godinu. Što se tiče ostalih odluka, one će biti produžene u, ja mislim, u formi u kojoj jesu, istječu sa starom godinom. Mi ćemo ih produžiti vjerojatno sutra, s obzirom na da se bliži kraj godine i u svim onim segmentima i svih 5 ili 6 odluka vezano i za granicu, vezano i za generalno rad trgovina u Hrvatskoj, prometa, odluka o okupljanju i tome slično. Dakle, ono što je u ovom trenutku bitno, to je s jedne strane cijepljenje, jer vidimo iz dana u dan sve više potvrda da tamo gdje je veća procijepljenost je manje zdravstvenih posljedica zaraza COVID-19. S druge strane, nošenje maski u zatvorenom prostoru, dakle, veoma važno, naravno i provjetravanje u svakoj situaciji u kojoj je to moguće i vjerojatno izbjegavanje svih onih vrsta okupljanja za koje praktički svi znamo da mogu biti riskantne za širenje virusa. Dakle, otprilike, što se odluka tiče, ne bi trebalo biti ništa novo u odnosu na ono što je i danas na snazi.